Dobar dan, ja sam na Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o tome kako poštovati toksične roditelje. Jel? Znači, već, smo, već sam to rekla ne jednom i ono što je činjenica da ako imamo problema znači, sa ljudima iz klaster B uvijek je to zato što smo potekli iz toksične obitelje. Toksične obitelje, znači obitelj u kojoj je prisutno, prisutan određeni oblik zlostavljanja i pritom uvijek naglašavam zlostavljanje je a svaki oblik kojim nam osoba svjesno čini da se mi ne osjećamo dobro. Znači, zlostavljanje eh, od onog najbazičnijeg i najlakše primjetnog fizičkog do onog neprimjetnog suptilnog psihičkog zlostavljanja ignoriranja manipulacije znači sve to je zlostavljanje sve su to postupci koji čini da se mi osjećamo loše i postupci koji zapravo na nama ostave ozbiljnog traga problem je naravno što kada to zlostavljanje mi doživimo u formativnim godinama i u obitelji mi prihvatimo to kao obrazac uh, koji prepoznajemo kao uh, naklonost ljubav i samim tim se predodredimo za uh, problematične toksične partnerske odnose u budućnosti tako da uh, upravo, upravo stoga ovo nije zanemariv problem i uh, upravo Zbog toga smo mi nekako i ovdje jer želimo to riješiti sami sa sobom. Jer ako me pratite, ako gledate ovaj video, sigurno ste već shvatili da nije zapravo problem u vama i gotovo u svim slučajevima to jest. Ono što je problem, ono što jest vaša odgovornost je što ćete vi učiniti sada kada imate tu spoznaju. Jel? No, Sad sam ja malo možda otišla u digresiju, a što znači... Znači, e, postoji ona izreka poštuj i poštuj oca svoga i majku svoju, tako nekog se ja malo i parafraziram. I e, osobi tako smo odrasli u e, religioznoj tradiciji. E, to se jako jako naglašavalo i forsiralo. Religiozna tradicija uistinu e, forsira to poštivanje svojih rodite, poštivanje vaših roditelja. E, I u naravi e, u tu, tu ne postoji ništa loše. Ono što je loše jest kada e, se ova doktrina koristi kao sredstvo manipulacije. I to je nešto što, na što jako često najlazim kada toksični roditelji iz klasterbija ovim manipuliraju svoju djecu i na neki način ih učine svojim slugama i svojim robovima i kada im ponestane argumenta da brane svoju tezu ovo je argument kom pribjegavaju. Znači, ti me moraš poštovati, ja sam ti roditelj. Mora biti, kako sam ja rekao, rekla, ja sam ti roditelj. Na ovaj način dijete koje i tekako može biti odrasla osoba, međutim tim, tim redovitim manipulacijama, znači osoba regresijom ode i u istinu razmišlja kao djete u tim situacijama i e, na neki način stvori se taj ne da se stvori, nego već postoji taj suovisni odnos u kom se roditelj uvijek ponaša kao da e, ima posla sa djetetom. A kažem, to djete je, e, može biti i to već u potpunosti odrasla i formirana osoba. E, problem bude što e, najčešće ovo je najsnažniji element kojim, vi mo, kojim znači toksični roditelj e, manipulira svoje dijete i izmanipulira u jednu opću e, znači e, podložnost i pokornost i ono što se događa jest da e, ta dje, djeca tih roditelja koja se manipulira na ovaj način e, uistinu ne znaju kako se postaviti jer šta god napravili tom toksičnom roditelju to neće biti dobro šta god bilo jednostavno taj roditelj neće ništa drugo prihvatiti osim znači tu potpunu subordinaciju od strane djeteta i Znači, to dijete zna na racionalnoj razini da ima svako pravo na život i da treba živjeti svoj život i ne ovisiti o tom toksičnom roditelju. Međutim, toksični roditelj to ne dopušta, a u praksi to realizira manipulacijom. Zato imamo te slučajeve da jednostavno djete se ne može odvojiti od roditelja, odnosno kada se odvoji. I to ne da se ne može odvojiti zato znači što nije sposobna ili sposoban, nego zato što roditelj uvijek nađe načina da osujeti ovakve pokušaje. Jednostavno ne dopušta zapravo tom svom djetetu normalan razvoj i normalan život I, a pritom naravno tvrdi kako je to sve rezultat ogromne ljubavi e, pazite ljubav znači da ljubav znači dati osobi koju volite dati slobodu da živi da se izgradi i da si formira život prema svojim željama i formira svoj život znači svi mi imamo pravo na život taj život je naš i ako roditelj to ne dopušta to je jasan znak da se, da se radi o, o toksičnom roditelju kako vi možete poštovati znači što sam ja rekla nema ništa loše u ovome znači poštuj svoje roditelje međutim kako vi možete poštovati roditelja ako ti roditelji na nijedan način, ničim nisu zaslužili to poštovanje? Jer pazite, to je isto jedan od problema kod toksičnih roditelja. Oni smatraju da e, njima to poštovanje od va, s vaše strane, ako ste vi znači, djete tog toksičnog roditelja, oni smatraju i tako se i ponašaju i oni to otvoreno iskazuju, da to poštovanje njima dolazi po defaultu i e, znači, vi, e, kao da vi tomu trebate pristupiti bez dogme i zato sebi dopuštaju sve to što dopuštaju međutim to nije istina poštovanje se treba zaslužiti i, i poštovanje ne dolazi samo po sebi naravno e, ako mi govorimo o obitelji e, poštovati znači svoje roditelje nije samo stvar poštovanja njih nego je to stvar i samopoštovanja jer vi ste dio te obiteljske jedinice jeli i ja sad ovim ne proklamiram da ste vi odgovorni za grijehe svojih roditelja ne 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 daleko od toga međutim E, smatram da na određenoj razini e, svi trebamo poštovati jel, svoje roditelje i svoje pretke. Međutim, samo je pitanje šta to znači i kako se to radi. I ono što ja uvijek govorim. Poštovati roditelje e, koji uopće ne zaslužuju ni vaše ničije poštovanje je jedan, sasvim, jedna sasvim druga dimenzija poštovanja. I ja ću vam reći, znate kako vi poštojete roditelje koji nisu vrijedni poštovanja? Vi ih poštojete na način da e, vi ih poštujete svojim životom. Znači, na način da vi živite svoj život tako da se ostvarite u najbolju verziju sebe. Jer, znate što se onda dogodi? Onda se dogodi da... Jer, pazite, vi kad živite svoju istinu, vi ste autentični i vi na taj način stvorite integritet. E, ljudi koji su takvi, njih drugi, njih drugi ljudi vole. E, ljudi žele provoditi vrijeme sa, sa onima koji imaju integritet, imaju, su autentični i žive svoju istinu. I šta se onda dogodi? Vi kada... Živite na taj način, vi kada upoznate nove ljude koji ne poznaju vaše roditelje, ne znaju vašu familiju. Ti ljudi kada nakon tog poznanstva, kada odu od vas, znači kada se nekako raziđete, ti ljudi kažu, ja Bože, kako divna osoba e, sigurno potiče iz, iz fantastične familije i sigurno ima jako u redu i predivne roditelje a istina je na sasvim drugom kraju, jel? na taj način vi možete poštovati roditelje koji ne zaslužuju vaše poštovanje. Znači, svojim životom i onim što vi unatoč njima stvorite od sebe. Evo, to je ono što vam ja želim. Da, da unatoč svemu vi izgradite svoj život i vi prigrlite svoju istinu. Hvala vam što ste sa mnom, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal, hvala vam što slušate reklame. Ako imate pitanja, svakako ih ostavite. Naj korisnija pitanja. Znači, i mislim, ona pitanja koja držim da njihov odgovor će najviše koristiti svima. Odgovaram jednom tjedno, znači, u rubrici slobodnim stilom pitanja i odgovori. Ako vas nešto ozbiljnije muči ili želite intenzivniji rad sa mnom, obratite mi se mailom za coaching. Svakako vam do sljedećeg razgovora. Želim svako dobro. Ćao!